tamo negdje daleko. Osim što je akademski glumac, ljubitelj je fotografije, ali i poezije. Vrlo često radi recitale na kojima povezuje poeziju s određenim događajem. Tako i večeras. Naše će emocije povezati gospodin Zvonko Novosel. Dobar vam večer. Ja ću vam izgovoriti neke stihove večeras. Prvu pjesmu od američke pjesnikinje Gwendolyn Brooks, Kad zaboraviš nedjelju. A kad zaboraviš šarene pokrivače srijedom i subotom, a naročito kad zaboraviš nedjelju, kad zaboraviš naše trenutke nedjeljom u krevetu, ili mene kako stojim kraj radijatora ulične sobe u tromo popodne i gledam niz dugu ulicu koja nikamo ne vodi, zagrljena priprostim, starim, kućnim ogrtačem nenadanja. I ništa ne moram da radim i sretna sam. I kad ponedjeljak ne bi nikada trebao doći. Kad to zaboraviš kažem, i kako si psovao ako bi neko uporno zvonio na vratima, i kako bi meni zastalo srce ako bi zvonio telefon, i kako smo konačno odlazili na nedjeljni ručak, to jest kroz uličnu sobu do stola zamrljanog tintom u jugozapadnom kutu na nedjeljni ručak. A to je uvijek bilo pile s testeninom ili pile s rižom, poraženi kruh i čaj i kolačići s čokoladnim mrvicama. Kad to zaboraviš kažem, kad zaboraviš moj tihi predosjećaj da će rat svršiti prije nego dođe red na tebe, i kako smo se konačno svlačili, gasili svjetlo, ležali načas opušteni u nedjeljno svježoj posteljini i nježno se slivali jedno u drugo. Kad to zaboraviš kažem, onda možeš reći, onda ću ti možda povjerovati da si me dobro zaboravio.